Uvijek uz gospodarstvo. Privredni vjesnik. Vrijeme za gospodarstvo. Znate li da su Slavine Nord i Schmidler hrvatski proizvod? Krenuli su u 1990. kao obrt, malo pomalo vlastitim kapitalom, danas su tvrtka koja ostvaruje gotovo 80 milijuna kuna prihoda i zapošljava 80-ak radnika. Na čelu je tvrtke Nord Produkt, proizvođača slavina, kupaonskog i kuhinskog namještaja. Gost Darka Bukovića je Dražen Skendrović. Iz ove pozicije 5 godina i nije puno, s druge pozicije kada netko je na čelu tvrtke privatnog vlasnika, onda je to uspjeh. Zar ne, gospodine Skendrović? Pa gledajte, da li dugo ili nije dugo? Kad radite posao koji volite, on definitivno nije dugo i vrijeme vrlo brzo prolazi. Ali dobro, to je jedna petoljetka, neki planovi koje ste se zacrtali u tom trenutku, sad se već polako ostvaruju. Pa ne da se planovi koje smo zacrtali ostvaruju, nego možemo slobodno reći da smo zadnji u ovih 5 godina napravili više nego što smo planirali kad smo krenuli u cijelu priču proizvodnje. Da podsjetimo, zapravo Nord Produkt je u vlasništvu gospodina Stanka Birina, koji je 90. otvorio obrt, nakon toga sa tvrtkom krenuo u posao koji je bio uvoz i autodijelova i opreme za taj dio. I zapravo nekako tih 2005. 2006. se donosi odluka o ulasku u proizvodnju. Pa da, gledajte, gospodin Stanko Birin je osoba koja voli gledati naprijed. I osnovao je firmu od nule od autodijelova, nije bio zadovoljan da ima samo jednu granu. Krenuo je u sanitarije, krenuo je sa slavinama i mislim da je to bila dobra odluka. I uspjeli su vrlo lijepo se razviti u priči trgovine, autodijelovi, slavine, kuponska oprema. Da. I za razliku od zapravo hrvatskog sindroma kada trgovina i ostalo prevladava, ipak, duboko gledajući u budućnost, donosi odluku da supstituira taj uvoz i dijelom trgovinu početkom vlastite proizvodnje. Pa gledajte, to je bila njegova osobna procjena. On je procijenio da od trgovine neće moći vječno živjeti, da mora ići dalje. S obzirom da voli izazove, odlučio se za proizvodnju. Da. I evo, tu zapravo sa proizvodnjom dolazite i vi. Nakon iskustva Mont Kemija i Aquastil, vi preuzimate taj segment proizvodnje koja starta u bivšem pogonu Pounja iz Kostajnice u Divuši. Tako je. Kupljen je pogon koji je bio zatvoren, zapušten vrlo. Kupljen je namjenski za neku proizvodnju. U tom trenutku se odlučivalo da li će biti slavine, kade ili u kojem smjeru. Igrom slučaja se desilo da smo se našli Stanko i ja, Stanko vlasnik i ja, i dogovorili da krenemo u proizvodnju kuponskih kada. Ta odluka nije bila preko noći, međutim, sve odluke, ta koje sve ostale naše odluke ne traje dugo. Mi kad nešto odlučimo da idemo, idemo pa šta bude. Tako je bilo sa kadama. Taj prostor je preuređen, stavljen u početku samo u skladište, vrlo mali dio je sređen. Kad smo krenuli da idemo u kade, tad smo krenuli u preuređivanje, namjensko sređivanje prostora, pronalaženje dovoljača, strojeva, opreme i svega ostaloga. Odluku donest čista samo proizvodnja kada ili još nešto i na koji način uopće krenuti od nule. Da li uopće tržištu to treba? Tako je. Krenuti kad tržište puno svega u principu. Mi smo gledali to na način da mi ipak već imamo tržište, isporučujemo te kade od dobavljača izvana. Sve uvozimo. Gledali smo granu di bi mogli mi nešto svoje vlastito napraviti. S obzirom da sam ja imao iskustva, dosta dugačko iskustvo u proizvodnji kada, odlučili smo se za kade. Ali i tu opet nismo išli u nešto što rade svi. Jer smo gledali, ako idemo raditi potpuno isto što svi rade, ne znamo da li ćemo jedan nešto napraviti. Da. Tako je, jedan u nizu od svih. Mi smo odabrali jednu potpuno novu tehnologiju koju smo prvi u Europi primijenili uopće. Došli smo do proizvođača strojeva, do repromaterijala, a tehnologiju smo morali sami od nule razviti. I možemo, to je nova potpuno tehnologija. Prvi put u proizvodnji kada je tehnologija koja je ekološki prihvatljiva. I tu je neka naša prednost u osnovu na sve druge. I tu smo jako ponosni na to što smo uspjeli to napraviti. Da je teško. A opet, s druge strane, vam je situacija da na tržištu teško krenuti sa nečim novim.
Po prirodi su ljudi skeptični, ne vole prihvatiti nešto novo. Pa i linija manjeg otpora. U trenutku kada znate već ili vam je neki proizvod poznat, onda ga po nekakvoj inerciji kupujete jer znate o čemu se radi. A za nešto novo ipak postoji puno upitnika iznad glave. Tako je, bilo je upitnika puno za nas same, jer smo prvi krenuli u sve to, puno upitnika je bilo, a onda stavite u poziciju kupaca, gdje je jedan proizvod na izgled iskri, imali ste problem da jednostavno veli, pa gledajte, jedna kada je teška, ova vaša je lagana, kako to, ipak tu ova tu kada koja je teška, nešto ima, ova puno više vrijedi. Ja 20 godina kupujem ovakvu kadu, zašto bi ova bila bolja? Da. Ali vratimo se na sekundu, došli smo do te, eto, 2007. rujan, kao takav, otvara se pogon u Divuši, ulaže se 1 milijun eura, ali ono što je zanimljivo, vlastitog kapitala. I zapravo ono što je stjecano tih godina, ulaže se u proizvodnju, gdje možda nekome čudno zvuči, ali ove dva brenda su domaća brenda. I možda je to jedan trenutak u kojem upravo taj početak proizvodnje je na području posebne državne skrbi, bivšoj tvornici Pounja iz Kostajnice. Pa gledajte, mi smo, nije slučajno odabrano pozicija tvornice. Ne? Naravno, područje posebne državne skrbi imalo je određenih prednosti. Nekih olakšica u samom početku. S jedne strane, s druge strane je bilo puno lakše doći do radne snage. Mi u firmi ne gledamo da to bude jeftinija radna snaga, već da to bude bolja radna snaga. I na tom području stvarno možemo reći da smo jako zadovoljni sa ljudima koje smo uspjeli dobiti. Jako zadovoljni. Pokazalo nam se kao jako dobra odluka. Bez obzira što je logistički izaziva dodatne troškove, ali smatramo da na području gdje radimo, gdje je jako puno firmi, na području Samobora ne bi to na taj način sa ljudima uspjeli odraditi. Danas kad govorimo o nekih 80.000 slavina godišnje, 18.000 kada, dakle to su nekakvi podaci koji su većinom za domaće tržište. Koliko tu još ima prostora zapravo? Pa gledajte, mi imamo dvije linije za proizvodnju slavina. Ako velimo da na jednoj liniji dnevno proizvedemo 400 komada slavina, svako može izračunati koliko je to. Mi gotovo sa svim našim kapacitetima na lokaciji u Divuši, u proizvodnji kuponskih kada i slavina radimo u jednoj smjeni. Eventualno prema potrebi kad krene sezona radimo u dvije smjene. Znači gotovo još potpuno jedna smjena je raspoloživi kapaciteti za tržište. U ovom trenutku smo bazirani na hrvatsko tržište i možemo sada reći u situaciji kakva je trenutno u Hrvatskoj, teško da ćemo više uspjeti i puno više nešto napraviti. Da, postoji dio regije, postoji taj trenutak ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Dakle, vjerojatno će postojati nekakvi prostori u kojima će ti proizvodi moći funkcionirati, a vjerujem što se tiče kada, da će nastati i prostor za rad pod nekim drugim krovnim brendom, kao što je to danas uobičajeno, rad za nekoga koji će sam osmisliti svoj brend. Tu ste isto vjerojatno otvoreni za takvu suradnju. Pa jesmo, otvoreni smo za takvu suradnju definitivno, iako smo bazirani na proizvodnji za nas, prvenstveno. Nikako ne bi htjeli više od 10 do 20% ukupne proizvodnje raditi za nekoga drugoga. Jer kad vas veže neko da radite za njega, on vas na neki način kroz kratko vrijeme, po mom iskustvu, počne ucjenjivati i za cijenu, i za količine. Vi ulažete, on dobiva razliku u cijeni, a vi jedva da pokrivate troškove. Jest da imamo kapacitete, uvijek je lijepo popuniti kapacitete, međutim, svi znamo da moramo razliti za neku razliku u cijeni, ne samo za promet. Ne. Ali kad spominjemo upravo hrvatsko tržište i tu jednu saturaciju svime i svačime, a s druge strane imamo trenutak u kojem postoje proizvodi koji bi se mogli proizvoditi, ali zbog samo nama znanih komplikacija koje nastaju u realizaciji, spomenut ću vaš primjer proizvodnje ogledala, jer ste trebali za kupanski namještaj, to su mi zapravo dobavljači ispričali vaši, i da zapravo tražili ste mnoge ponude koje su odudarale cijenom, kvalitetom, svime, i onda ste vi zapravo po dobrom hrvatskom običaju puknuli i donijeli odluku da sami napravite kalupe i krenete u proizvodnju. Pa gledajte, nije to samo priča ogledala, to je priča cijelog namještaja, našeg kuponskog. Znači, mi smo bili razvijeno tržište imali u Hrvatskoj za prodaju namještaja. I naša bila ideja da ne uvozimo više kompletan namještaj izvana, već da pokušamo proizvesti namještaj u Hrvatskoj. Razgovarali smo sa nekoliko kooperanata gdje smo i krenuli. Naš je dizajn, naša je distribucija, naplata, prodaja, kooperant će za nas raditi elemente, mi ćemo to sklapati i brendirati.
Kroz kratko vrijeme se pokazalo, nažalost, da u Hrvatskoj ima dosta ljudi koji kad krene razgovor o poslu svi žele raditi, definitivno. I onda nastane problem da on ne može financirati repromaterijal. Pa rokovi su za nas u Hrvatskoj dosta diskutabilni, fleksibilni, uvijek su fleksibilni. A mi to jednostavno ne možemo tolerirati jer smo naše kupce naviknuli i izrasli smo na tome da smo poznati po tome kad se nama roba naruči da isporučimo u točno određeno vrijeme. Svi ti problemi sa kooperantima doveli su do situacije da smo odlučili da kupimo i opremu i strojeve za proizvodnju namještaja. Tako da danas sami proizvodimo kuponski namještaj. I sad za taj kuponski namještaj kreće priča s ogledalima gdje smo mi pokušavali na par mjesta kod kooperanata isto naručiti ogledala. Znači jednostavno izreže se ogledalo, pobrusi u dimenziji i mora doći k nama. Problemi sa reklamacijama, sa kvalitetom, sa dimenzijom, o rokovima da ne pričamo, jednostavno nismo mogli to tolerirati i odlučili smo da i u tu priču idemo napraviti sami. I podatak koji su mi šapnuli glasi da upravo ta investicija u kalupe i sve to je takva da samo jedan dan tjedno ako radite, kroz 6 mjeseci vam se isplatilo ulaganje koje ste imali. Da, upravo. Znači razlika koju smo mi razliku u cijeni plaćali kooperantima na nabavnu cijenu stakla, kad sam napravio kalkulaciju, ispalo je mi sad radimo jedan dan u tjednu, ispunimo svoje kapacitete potrebne za ogledalo stakla koja su nam potrebna i u roku 6 mjeseci se naša investicija isplatila. Da. Očito ta priča ima nekakvo utemeljenje jer u sklopu grupe je i tvrtka Aktiva koja je radila softver za dio priče koji je pratio sustav, a za njega je zanimljivo da isporučuje cjelokupni softver i Lagermaxu. Počeli su u Hrvatskoj, a zapravo je cijeli softver kupio Lagermax u Austriji, je li tako? Pa da, gledajte, cijeli softver za Lagermax, pa unutar toga i softver na kojem mi radimo, možda da se bolje razumije sam softver, mi smo razvili softver za nas, za skladišno poslovanje. Za kompletno poslovanje koje mi radimo smo sami razvili softver. Aktiva Info je bila firma unutar sustava našega i to su bili naši zaposlenici koje smo mi financirali iz tekućeg poslovanja. Razvijali smo softver, smo krenuli razviti za Lagermax Austrija, razvijali smo zajedno sa njima i danas Lagermax Austrija i svuda u Europi gdje posluje Lagermax radi na tom softveru. Paralelno s tim smo razvili naš softver za naručivanje na kojem danas naručuju naši kupci i preko kojega dobivamo 92%. To je zanimljivo, narudžbi. Zapravo narudžbe dolaze internetom 92% njih i 24 sata je zapravo rok isporuke u bilo kojem trenutku kada treba popuniti prodajni asortiman. Pa da, pa mi mislim da smo upravo na tome izrasli, da budemo drugačiji nego drugi. Na svu sreću vlasnik nije trošio zarađeno, već je sve što je imao ulagao u firmu. Tako da smo stvorili poprilični kapital i vlastite zalihe. Na ulaganja zadnjih 5 godina su negdje na granici oko 4 milijuna eura. Pa cirka 4 milijuna, upravne zgrade u proizvodnju, u upravnu zgradu smo tek prošle godine, nakon 20 godina postojanja firme smo si napravili upravnu zgradu. Više niste imali prostora kad se širite. Pa doslovce nismo imali prostora ni za komercijalu, ni za nas. Imali smo sastanke u našoj maloprodaji. U Samoboru. Sjedište je u Samoboru i firma je registrirana u Samoboru i Samobora je pokrenula. To je bila firma Birin, prije se zvala, a sa pokretanjem proizvodnje u Divuši smo otvorili Nord Produkt kao zasebnu firmu, kao proizvodnu firmu i malo po malo nam je postalo opterećenje raditi sa dvije firme, međusobno poslovanje nije imalo smisla, tako da smo prošle godine, početkom godine, spojili firme, Birin i Nord Produkt i sada je to samo Nord Produkt. I to je sad 100 milijuna prihoda godišnje. To je sad 100 milijuna prihoda godišnje, od kojem možemo reći da smo u 4 godine postigli to da od ukupnog prihoda preko 60% prihoda ide iz naše vlastite proizvodnje. To je sjajan podatak. 25 je zaposlenih u Divuši, je li tako? Tako je. I uskoro krećete sa još jednim proizvodom, odnosno krenuli ste sa krovnim nosačima. Krovnom kutijom Nord. Dakle, postoje stvari koje su nama svima nekako uobičajene. Svi znamo za jednog proizvođača krovnih nosača, da ga sad ne reklamiramo, koji je postao sinonim imena za krovne nosače. Ulazite u tržište zapravo nečega što je svima nama blisko. Slavine, kade, krovni nosači. Postoji vjerojatno još nešto. Pa gledajte, ta krovna kutija je više bila želja
nas da probamo da li mi to možemo napraviti. Mi smo gledali krovne kutije koje su na tržištu, imaju nedostataka, bez obzira koliko koštile, da li bile od poznatog ili nepoznatog proizvođača. Mi smo htjeli napraviti nešto drugačije. I na taj način smo napravili i dizajnom drugačiju kutiju i prvi smo u svijetu koji smo od klasičnih materijala od kojih i svi ostali rade. Te materijale smo dodatno pojačili, očvrstnuli, tako da sigurno možemo reći da je jedna naša kutija jedna od najčvršćih kutija na tržištu, jer od svih proizvođača kutija jedno mi posjedujemo tehnologiju za ojačavanje takvog materijala. Jeste ih testirali? Testirali smo ih i na našim autima, i na bacanje, i na skakanje, na sve načine. Ovo je idealno vrijeme za bacanje takvih kutija, da vidimo po snijegu kako reagiraju i sve. Pa je, to je kutija jedna od koje u prvom trenutku mi ne možemo reći da očekujemo nešto puno. Jednostavno smo napravili proizvod s kojim smo zadovoljni i možemo reći i da dobro izgleda. I proizvodnja je kod nas, to je proizvodnja ovo što je u potpunosti vrijeme. Kod nas i kutija je u potpunosti razvijena. Kod nas od sistema otvaranja, zatvaranja, svega, sve smo sami uspjeli napraviti. Alate smo napravili sami, tehnički razvili, pa sad eto vidjet ćemo. Dakle, vama se zapravo mora šapnut ono što imamo jako puno u trgovini u Hrvatskoj, onda vi morate razviti alat i nakon toga napraviti proizvod i nametnuti se na hrvatskom tržištu. Naravno, karikiramo situaciju, ali tako je i bilo. Pa u principu tako je, da, jer unutar firme skupili smo poprilično sposobne ljude i cijenimo naše ljude i sve ovo što smo napravili, napravili smo sa ljudima. Unutar firme imam kompletan razvoj. Znači, od samog dizajna, nacrta, modela, izrade kalupa, vlastiti imamo sistem, vlastitu tajnu recepture izrade kalupa, pa do izrade gotovog proizvoda. Tako da želimo biti maksimalno neovisni od drugih. Da. A sa dobavom repromaterijala, evo recimo za kade i za ovaj dio, koliko je to moguće nabaviti, pustimo sad kalupe, ali onaj temeljni repromaterijal u Hrvatskoj? Temeljni repromaterijal za kompletne naše proizvodnje u Hrvatskoj ne postoji. Niti ga iko proizvodi. Proizvodi ga u Europi par proizvođača i sad je samo na nama da se odlučimo za koga ćemo se odlučiti. A inače, naša je poslovna politika da se odlučujemo prema našoj procjeni za najbolje. Jer naš proizvod nije samo da pričamo, svako se može uvjeriti i pogledati. Stvarno radimo na tome da proizvod odlične kvalitete možemo približiti cjenovno dostupno svakom hrvatskom građanu. Ulazak Hrvatske u Europsku uniju otvara i mnoge probleme, dvojbe, trojbe. CEFTA je tu tržište dosadašnjih država CEFTA, odnosno područja bivše zajedničke države. Nameće jedne druge okolnosti koje su problematične. Kako se pozicionirati i sa time na tom tržištu za Ljubljanu? Znam da ste otvorili zajedno u BTC-u energetski centar i tamo su i vaši proizvodi, ali kako ovaj donji dio koji bi mogao imati dobru perspektivu? Pa gledajte, mi nije da ne radimo. Mi prodajemo kupaca u Bosni i Hercegovini. Krenuli smo nešto sa Srbijom. Međutim, to tržište je, nažalost, u ovom trenutku orijentirano na najjeftinije proizvode. Mi sa našim nivoom kvalitete, sa firmom u Hrvatskoj i sa normalnom plaćom radnika ne možemo proizvesti najjeftiniji proizvod. Naš proizvod u kvalitativnom rangu je definitivno najjeftiniji. Međutim, ne radimo proizvode niže kvalitativnog ranga i to ne želimo. Da, tako to je zapravo masa. A to je masa, trenutku, da. To je masa i mi ne možemo sa tim ići na tržište bivše Jugoslavije. Vrlo teško. Pomalo je, ali to je malo tržište. Kad ste pitali za Europsku uniju, kako? Mi se pripremamo za priču Europske unije. Ovo što ste sami rekli, otvorili smo vlastitu firmu u Sloveniji, registrirali u Ljubljani, otvorili smo vlastito skladište u Ljubljani i prvi izložbeno prodajni centar u BTC-u. I naš osnovni posao, kak vele core business, je veleprodaja. Mi nismo malo prodaja. Da. Nama je cilj pokrenuti veleprodaju u Sloveniji. Naime, moje iskustvo, 25 godina puno sam radio u sanitarijama, kadama. Tržište je funkcioniralo na jedan drugi način dok su bile granice. Vi ste našli distributera u Njemačkoj, bila je razlike u cijeni, on je uzimao robu na šlepere. I vi ste to prodavali, radili za njega. Danas takvo vrijeme tržišta nema. Cijene su drastično pale i za posrednika nema mjesta. Mi smo gledali. To je direktna prodaja. Tako je. Sutra se razmišlja o online vjerojatno prodaji. Online direktna prodaja već ide direktno, znači kompletno ono što nismo rekli na početku, na koji način i gdje je naša prednost u odnosu na druge, što smo uspjeli to napraviti. Da svu našu robu koju prodajemo imamo na lageru.
isporučujemo sa lagera. Svi naši veleprodajni kupci, pričamo o trgovinama, ne pričamo o krajnjem potrošaču, imaju neki po cijel dan otvorenu našu internet stranicu. Oni se prikupljaju na našu internu stranicu, vide raspoloživu robu, naruče robu, sva roba koja se danas naruči do 13 sati, sutra je do 13 sati kod njega raspoloživa u dućanu na području cijele Hrvatske, a sada to i na području cijele Slovenije. Znači, mi ne želimo naći u Sloveniji ili u bilo kojem dijelu jednog kupca, krenuli smo sa pokrivanjem tržišta. Mi idemo direktno na male trgovine, na male kupce. Kad pogledamo ukupan prihod koji je zadnjih godina, zapravo ta 2007. je bila jedna prelomna godina kada je prihod skoro udvostručen nakon početka proizvodnje i vidljiv je taj nekakav stalan rast od 15 do 20%, zavisi kako koja godina. Kakvi su planovi za 2013. odnosno da li će biti ono u narodnoj rečenici, ako zadržimo sadašnji sustav, bit će dobro? Pa gledajte, što se planova tiče, upravo kako ste ovo na kraju rekli, mi baziramo na tome. Ako uspijemo zadržati, bit će dobro. Nažalost, ali situacija je takova kakva je. Naravno da s tim nismo zadovoljni. Mi maksimalno radimo da se proširimo, da idemo naprijed. Da nismo tak radili, ne bi nas ni bilo sada. Tu di jesmo. Mi smo krenuli, upravo imamo i neke razgovore u nekim drugim segmentima, ne čista kuhinja, kuponica, već da ulazimo u neke druge segmente opskrbe tržišta. To je treći segment, ako gledamo čak i četvrti, zavisi. Da, kuce. Zavisi od početka. Od početka kuce postavimo. Mi sa ovom proizvodnjom koju sam na početku rekao, kuponskih kada, sa cijenovno, jer su skuplji repromaterijali, ne možemo biti konkurentni na objektima, na projektima, kako mi to velimo, di se traži na masi, di se traži cijena. Da bi tome doskočili, upravo smo krenuli i do četvrtog mjeseca investirat ćemo u jednu liniju, kako mi kažemo, klasične proizvodnje, kao što i drugi proizvođači proizvode kade. Klasični akril polijester, gdje cijenovno možemo napraviti jeftiniji proizvod da bi mogli ući na projekte, na obnove, na hotele i tako dalje. Tako da nam je to plan za ovu godinu, to smo krenuli, investirat ćemo dodatnih nekih 500 tisuća eura. Da krenemo, tu bi trebali krenuti sa tom proizvodnjom nekih 4. ili 5. mjesecu. Što se tiče zapošljavanja, pretpostavljam da želite zadržati sadašnju razinu zaposlenih. Pa gledajte, kad krenete u proizvodnju, to nije moguće jednostavno. Znači, moguće da ako ste zadržali razinu, znači da jednako i prodajete. Do prvog četvrtog, definitivno. Gledajte, ne znamo, zavisi od tome, jer jako teško je danas planove raditi. Ja se divim ljudima koji rade planove dugoročne u današnje vrijeme. Jer stvarno ne znamo šta nam sutra nosi, ne. Gledamo tržište, svaki dan osluškujemo i gledamo šta, di bi se moglo još nešto napraviti, kao što ste rekli, da pokrenemo, da napravimo nešto drugačije. Da, ali da nemate viziju, nitko zapravo ne bi bio poduzetnik. Svi bi očekivali nekakve poslove koji im je netko drugi donio. Dakle, to i je zapravo vaš izbor. Pa, biti drugačiji, razmišljati drugačije. Jednog dana, kao što i ove rukavice govore, navuć rukavice, počupat korov koji je bio oko nas, pa makar on bio i u državno-društvenom ustroju oko nas, i donijeti neke odluke. I vi ste donijeli odluku zajedno s vlasnikom da startate u proizvodnju. Iako danas kad bi testirali, koliko ljudi znaju da su Schmidleri i Nord hrvatski brendovi? Pa vrlo malo. Sve više i više. Ali da, mi se trudimo. Znači, u početku mi nismo ni trudili se previše pokazivati dok su drugi to radili za nas. Međutim, danas smo krenuli. Da, jer tu je sad taj problem. Možda je uzročno-posljedična veza povećanja prodaje tih brendova bilo što su ljudi smatrali da su strani brendovi. Pa gledajte, ja ću vam reći jednu drugu priču. Meni je namještaj divan primjer osviještenosti ljudi u Hrvatskoj da vole kupovati Hrvatsko. Mi smo uvozili namještaj kuponski iz Italije i brendiran je po talijanski bio. I kad smo krenuli u našu proizvodnju i stavili gore da je hrvatski proizvod, identičan izgled, identičan namještaj, sve isto, mi smo u par mjeseci utrostručili prodaju. Ja se apsolutno slažem, jer i ako je cijena i 10% skuplja, ipak se treba odlučiti na hrvatski proizvod, jer time štitiš svoju proizvodnju, ljude zaposlene, prijatelje i sve one koji radimo i stvaramo ovdje. Tako da, apsolutno je to točno. Samo je pitanje da li imamo toliko proizvoda ili smo sve prepustili uvozu. Pa nismo sve prepustili uvozu. Mislim da se da još toga napraviti u Hrvatskoj. Naravno, svaki posao nosi sa sobom i rizik. Mi investiramo 500 tisuća eura u ovu liniju. Da li će ona donesti ili neće, mi se nadamo da hoće. To je naša procjena u ovom trenutku. I treba stajati za te procjene. Definitivno. I sve napraviti da potvrdimo se da smo dobro odlučili. Hvala što ste mi bili gost.
Vrijeme za gospodarstvo nikada ne završava. Završila je samo naša emisija. Želeći vam puno osobnog i poslovnog zadovoljstva, do novog susreta, lijep pozdrav!